Poštovani gledatelji, dobra vam večer. U veljači nam slijedi novi val poskupljenja. Kruh i brašno već su sada skuplji 22%. U iščekivanju bijele liste trgovaca neke se pošteno kaznilo zadnjih dana zbog cijena, odnosno konvertiranja u euro. Tako je Državni inspektorat među ostalima kaznio i zagrebačku frizerku Sabinu Samardžiju, koja pri konverziji podignula cijene za 9 do 40 centi i zbog toga sad mora platiti kaznu od 3300 eura. Danas je na preskonferenciji poručila kako je podnijela prigovor na kaznu, te da je, kako kaže, na to minimalno povećanje bila primorana zbog rasta nabavnih cijena. Dobila sam najgoru moguću kaznu, najgore moguću stavku, udarac na moju firmu, na moju egzistenciju, nepravedno. Donijela sam odluku u novoj godini, zbrojila sam svoje troškove, formirala sam svoje cijene na osnovi svojih troškova. Moje cijene su ažurirane minimalistički. Nastavljaju se političke reakcije na WhatsApp poruke bivše ministrice i optuženice Gabrijele Žalac te bivše kninske gradonačelnice Josipe Rimac iz afere vjetroelektrane, u kojima u drugoj aferi Softver Josipa Rimac piše sutra ćemo dogovoriti sve sa AP. To je jučer dio oporbe navelo da se zapitaju zašto premijer Andrej Plenković nije pozvan na obavijesni razgovor, dok je danas predsjednik SDP-a Peđa Grbin poručio da od premijera Andreja Plenkovića i HDZ-a očekuje da daju konkretne i jasne odgovore što se događalo u aferi Softver, te da i on smatra da DORH i policija trebaju pozvati premijera na obavijesni razgovor. Poslije podne stigao i odgovor iz vlade kako se premijer informirao o Softveru, ali nije utjecao na odluke o njemu. Tko je AP u porukama? Što vi mislite? Ja se oko toga šaliti neću. Potpuno je jasno tko je Andrej Plenković i koja je njegova uloga u čitavoj ovoj priči. I mislim da bi bilo izuzetno odgovorno od njega da izađe pred hrvatsku javnost i da odgovori na brojna pitanja za koja sam siguran da mu ih želite postaviti. U ovom slučaju očekujem dodatni angažman Državnog odvjetništva i policije da se stvari raščiste. Ako pročitate te poruke, vidjet ćete da je AP bio ili potpuno nesposoban da vidi što mu se događa iza leđa ili je u to bio uključen. Trećeg odgovora nema. I to je nešto što se mora istražiti. Stižu i političke reakcije na jučerašnju izjavu premijera Andreja Plenkovića kako će vratiti 10% braniteljske mirovine koju je HDZ oduzeo braniteljima potpuno nepravedno prije 13 godina, 2010. godine. Tako je danas bivši logoraš Stipo Mlinarić-Ćipe kazao kako je upravo to pitanje o stanju braniteljskih mirovina već postavio ministru financija Marku Primorcu i to prije 4 mjeseca u Saboru prilikom rasprave o rebalansu proračuna. Tvrdi kako su ga tada vladajući napali te rekli da govori neistinu, odnosno da je dodatak već vraćen hrvatskim braniteljima. Kad je premijer Plenković došao u sabornicu nakon mjesec dana poslije ministra financija, postavio sam njemu to isto pitanje. I sad je stisnut argumentima prisiljen vratiti 10% koje nam duguju od 2010. godine. Ali zašto baš sada? Pa premijer Plenković je 6 godina premijer. Tomo Medved je 6 godina ministar branitelja. Zato što idu izbori 2024. godine, ako ne i ove. Idu nas kupiti, sa sićom idu kupiti glasove hrvatskih branitelja. Dragi branitelji, ne nasjedajte na te njihove floskule. Zadnjih nekoliko zagrebačkih dana obilježili su radnici Čistoće i njihov bunt, odnosno odbijanje odvoza otpada. Gradonačelnikov prvotni bijes i prijetnje sudskim tužbama, koje su mnogi nazvali bešćutnošću, splasnuli su, čini se, nakon dana provedenog s radnicima Čistoće na terenu. Trenutno je u tijeku proces mirenja. Vidjet ćemo kako će se sve završiti. A naša je Cvita Bilić danas pitala Zagrepčane podržavaju li radnike Čistoće u njihovoj borbi. Kako gledate na štrajk radnika? Podržavate li ih? Čujte, ja podržavam povisivanje plaća generalno. Iz Austra niko nije kupio par dana i vrane lijepo rade svoj posao. Evo. Kako gledate uopće na taj štrajk? Podržavate li radnika u njihovim nastojanjima? Svakako. Zaslužili su svakom vremenu i kiši i snijegu. I, mislim da gospodin gradonačelnik baš nije dorastao svom poslu. Ovih nekoliko dana koliko su radnice štrajkali, kako je bilo stanje? Kod nas nije bilo zastoja, nije bilo puno smeća. Valjda su prije toga odvezli, pa onda je
Kako gledate na sam štrajk? Pa čujte kako gleda na štrajk. Podržavate li radnike? Ma, podržavam jer kriza je i sve ide gore, skupo je, ljudi teško izlaze s tom malom plaćom i treba... Mislite li da je njihova plaća mala? Ja, čujte, ne znam točno, ali čuo sam da je 5000, ako je 5000 onda je mala. Posljednjih par dana grad je bio u zastoju što se tiče odvoza otpada. Kako gledate na štrajk radnika, podržavate li ih? Podržavam, apsolutno, da. Imaju li po vama oni premale plaće? Pa čujte, to je relativno. Imaju svi premale plaće, tako imaju i oni. Eto šta reći. Ako im se koeficijenti povećaju, vjerojatno će biti i skuplji računi. Jeste li spremni evo plaćati? A kakav izbor imamo nego plaćati? Jeste li spremni plaćati više režije i više račune za smeće kako bi se radnicima povećale plaće? Bi, sigurno. Bi. Ljudi su zaslužili, ja blizu tamo stanem i ja vidim oni izlaze sladni po kišti i po snijegu i zaslužili su to ljudi. Ako se radnicima povećaju koeficijenti što traže, vjerojatno će i račune biti skuplji. Užas. Kad se tiče računa, to već znamo svi. Veliki su i bit će veći. Svaki posao je, ne znam, težak. Šta će napraviti gradonačelnik? Da li sam spreman? Pa ja znam da će to biti. Da će to uslijediti. Tu nemaš kaj biti spreman. Kako se gradska vlast, po vašem mišljenju, snašla s ovim problemom? Ha, s tim problemom? Mislim da su ti radnici, ti ljudi puno pametniji od njih. Evo. I da oni zapravo više surađivaju i da više oni rješavaju sami taj problem nego vlast. Gradska. Gradska vlast je totalno nesposobna. Ljudi traže svoje koeficijente, traže svoje plaće, traže ovo. Mislim, ako direktor ima plaću takvu kako ima, sramotno je da njegovi radnici u ovakvim uvjetima i ovakvim rade. Jest da sam i na njih ogorčena da ne čiste oko ovih, ali mislim da ima premalo radnika, premale su im plaće, a troškovi života su veliki. Ako se koeficijenti povećaju, vjerojatno će biti i više računi. Pa računi su već veći i ovako i onako. Račune su stalno povećavaju i pred Novu godinu i sad smo dobili račune za struju, eto opet i tu je povećano. Mi znamo da će biti veći računi, ali Bože moj, nek nam grad bude čist. Radnici se žale kako su im plaće niske. One su između 750 i 1600 eura. Tako je. To nije ništa. To nije ništa. U odnosu na druge, možda je dobra plaća, ali ni to nije ništa. U svakom slučaju su niske plaće. Gradonačelnik Tomašević, kako smo pratili u jednodnevnom reality showu, odjenuo je radnu odoru, zasukao rukave i u pratnji kamera krenuo na teren s radnicima čistoće. U medijima su se potom najviše mogli čuti usporedbe Tomaševića s pokojnim Milanom Bandićem, dugogodišnjim gradonačelnikom, majstorom populizma. Tomašević se branio kazavši kako ga se ne može uspoređivati s Bandićem jer on, kako je rekao, nije fejker. Politički analitičari ipak taj Tomaševićev potez smatraju lošim PR-om. Što misli o tome i općenito o upravljanju gradom, pitamo našeg gosta, nezavisnog zastupnika u Gradskoj skupštini, gospodina Ivicu Lovrića. Dobar večer, dobrodošao. Dobar večer, lijepi pozdrav. Evo, prvo pitanje je kako komentirate ovaj potez? Pa ja sam to rekao već i samom gradonačelniku na skupštini kad je došao negdje poslije podne. Da je to jedan očajnički potez nakon što su tjednima, mjesecima prijetili i članovi uprave, pa i sam gradonačelnik radnicima čistoće, dali su im otkaze. Stotinjak zaposlenika čistoće je već dobilo otkaze na razini holdinga 700 ljudi, pa su mi prijatelji da će morati dnevno plaćati 100.000 eura kazne i tako dalje. Onda se dogodilo preko noći jedan prevrat od tog jednog bahatog i bešćutnog gradonačelnika. Gradonačelnik se posuo pepelom, otišao među radnike, potpisao sve njihove zahtjeve, iako je taj potpis nevažeći jer on nema ovlasti zato što je potpisao, i obukao odijelo, što je posebno bilo začuđujuće. Ali Bože moj, čini mi se čak da mu to prikupljanje otpada ide puno bolje, da je kompetentniji za to nego gradonačelnički posao. Ono što se neobično dogodilo tog dana, a nikad se nije dogodilo u zagrebačkoj povijesti, da smo mi zastupnici čekali gradonačelnika 5,5 sati da dođe u skupštinu. Vi ste bili prilično ljuti na to. Pa svi su zastupnici bili nezadovoljni jer se to nikad nije dogodilo, pogotovo što svaka sjednica počinje sa 60 minuta aktualnog sata kad se postavljaju pitanja gradonačelniku. I zastupnici su bili u poziciji da pitaju gradonačelnika kojeg nema u dvorani. Ili zamjenika. Pa zamjenik, da, ali to nisu pitanja upućena zamjenicima nego gradonačelniku. I prema tome imam osjećaj da je on htio baš zbog toga i izbjeći
ta pitanja i kad je vrijeme za pitanja prošlo, onda se pojavio u skupštini negdje nakon 14 sati, negdje 5,5 sati nakon početka sjednice, što je vrlo, kažem, neupamćeno, ali eto, i to je dokaz tog transparentnog gradonačelnika kako se on odnosi prema gradskoj skupštini i gradskim zastupnicima. Gospođa zamjenica Dolenec vam je zamjerila što ste eto pustili i neki glazbeni broj prigodni. Pa ja mislim da je bio baš prigodan trenutku. Dok je gradonačelnik se slikao u kamerama, a mi smo ga gore čekali, ja nisam mogao ništa drugo nego da mu pustim jednu pjesmu Hoću, majko, hoću. A on je to i, možda je to Tomaševića bila i neka skrivena želja, pa ju je ostvario taj dan. Kako mislite da će završiti zapravo ovaj proces mirenja s radnicima? Pa ja vjerujem, ja vjerujem da jedino ispravno i korektno kako bi trebalo završiti da se uvaže zahtjevi prije svega radnika Čistoći. Znači, postoji jedan proces kolektivnog pregovaranja svih sindikata grupe Zagrebački holding i drugih javnih poduzeća i postoji taj problem izdvojeni Čistoće gdje je gradonačelnik potpisao da je suglasan sa svih 11 zahtjeva radnika. Oni su realni, oni nisu nerealni i bespotrebno se preko tih režimskih medija, jer znamo da gradska uprava ima nekoliko medija koji su baš režimski i isključivo služe njihovom PR-u i koje oni izdašno plaćaju iz gradskog proračuna, da ne postoji potreba za povećanjem cijena odvoza otpada, jer je otpad za Zagrepčane u prosjeku 100%, znači duplo poskupio od 1. listopada prošle godine. Mislite s uvođenjem ove fiksne naknade plus vrećice? Da. S uvođenjem fiksne naknade plus vrećice negdje oko duplo. Da ne kažem da je za recimo onaj iznos koji recimo za glomazni otpad i slično ili čišćenje s ulica Čistoća naplaćuje gradu Zagrebu, to je poskupilo i više od 100%. To je poskupilo negdje 2 do 3 puta. Prema tome, vrlo su visoke cijene među najvećima u Hrvatskoj i nema nikakvog opravdanja reći da se ne može povećati plaća bez da se posegne cijene. Ali s druge strane se besomučno troši. Recimo, uzimaju se privatni kamioni u zakup umjesto da se održava svoje. Pa su recimo dali 8 miliona kuna godišnje za zakup privatnih kamiona umjesto da su za milion popravili one koje imaju u voznom parku Čistoći. Jer trenutno, zbog neodržavanja, otkada je ova uprava Čistoće na vlasti, oni su sveli od 100% na 50% ispravnost kamiona. Zbog nebrige, javašluka, nemara, ali možda i namjerno da bi mogli onda od nekih firmi skupo unajmljivati njihova vozila. Dobro, oni na ta pitanja odgovaraju da su to naslijedili. Nisu oni to naslijedili, oni su naslijedili gotovo polovicu kamiona, jer veliki kontingent novih kamiona je došao 2018. negdje oko 60 i 2019. 65 novih vozila. Prema tome, dobili su dobra vozila u dobrom stanju, ali vozila morate kao i svoje privatne automobile servisirati i održavati, mijenjati gume, stavljati zimske, ljetne i tako dalje. Što ćemo s poskupljenjem vode? Dakle, gradonačelnik Tomašević ne odustaje, iako evo i vlada je popustila potpuno neopravdano. U svom dijelu. Potpuno neopravdano. Vidite, mi možemo govoriti o gubicima vode u sustavu. Međutim, najveći trošak u cijeni vode je električna energija, koji je trošak pumpe koje crpe vodu. Znamo da to država subvencionira, da to vlada Republike Hrvatske izdašno subvencionira i nema nikakvog razloga. A pravdati to, tobože nekim investicijama koje će se realizirati, bilo bi dobro da nam uprava vodovoda i odvodnje prezentira da kredit koji je podignut 2021. oni nisu za investicije u vodovod i kanalizaciju, oni nisu uspjeli do kraja potrošiti niti do dan danas. Zašto? Jer nemaju projekata i nisu vični u realizaciji tih projekata. Prema tome, prikupljen dodatni novac koji bi od poskupljenja se uprihodovao, sasvim sigurno ne bi završio investicijama, nego bi vjerojatno završio za plaćanje kamata iznimno štetnog i skupog kredita koji su podigli u rujnu prošle godine. O kojem ćemo još, nadam se, govoriti puno. Vjerujem da hoćemo. Cijene parkiranja, dakle i tu imamo promjenu cijena. Pa puno je toga u gradu poskupjelo. Tu je posebno, mene posebno boli recimo što su i gradske knjižnice poskupile. Recimo za 13%, ako se idete u članit pa izraditi člansku iskaznicu, vi ćete od nove godine u knjižnicama grada Zagreba, koja je gradska ustanova, nije profitabilna plaćati 13% više. Ali recimo, možda je najveći apsurd nad apsurdima da je garaža Gorica, recimo mjesečno parkiranje, poskupila za 3 puta. A ista ta garaža ima sagrađenu solarnu elektranu na svom krovu. Ona je bila gotova tamo negdje kod primopredaje vlasti. Skoro godinu i pol dana Tomaševićevi
ljudi iz holdinga ne uspijevaju tu elektranu staviti u funkciju. A ona bi trebala proizvoditi 50% električne energije koju godišnje potroši garaža Gorica. I sad umjesto da ste stavili elektranu koju vam je netko sagradio i sačekala vas je u funkciju, pa biste time polovicu struje, opet je kao i kod vodovoda, najveći trošak gradskih garaža, javnih garaža je struja. A pogotovo frapira što recimo od 460 parkirnih aparata, koji ima Zagreb parking na zagrebačkim ulicama, 360 nije u funkciji, već više od godinu dana. I prema tome vi i kad hoćete platiti parking, ne radi parkirni aparat. I mnogi zbog toga ne plaćaju, možete platiti i SMS-om, ali onda vam je dodatak, onda plaćate još teleoperateru 90 lipa. Znate, tako da tu, puno je tu tih nelogičnosti i takozvanih unutarnjih rezervi, da je bolje organizacije, ne bi trebalo poskupljivati, pa će bilo bi novca i za veće plaće i za kvalitetniju uslugu. Poslije podne su se u medijima pojavili i napisi kako je i dalje moguć štrajk radnika svih podružnica Zagrebačkog holdinga. Znate li što o tome? Ne, znam da su pregovori u tijeku. Ja se toplo nadam da će biti razumijevanja, jer ovo kako je uprava zadnjih mjeseci i tjedana se bahato i ignorantski ponašala prema radnicima holdinga, nadam se da su shvatili da to nije put. Da je put u partnerstvu, razumijevanju i ispunjavanju. Svi smo imali priliku vidjeti te zahtjeve radnika u medijima, oni nisu nerealne. Oni korespondiraju s ovim vremenom, jer zadnjih 2-3 godine otišle su plaće u drugim segmentima, puno više nego u javnim poduzećima, pa i holding je do prije 2-3 godine imao nadprosječne plaće, sada one više nisu takove i prema tome treba ih uskladiti sa realnošću hrvatskog trenutka. Hvala vam lijepa, gospodine. Molim lijepo. Na Sljemenu je službeno započela skijaška sezona. Veliki broj građana već se rano jutro zaputio na omiljenu zagrebačku snježnu destinaciju, pa je policija bila primorana zatvoriti Sljemensku cestu. Stoga su svi zaljubljenici u snježne radosti bili osuđeni na javni prijevoz, pješačenje ili žičaru, što im čini se nije nimalo teško palo. Naša ekipa provjerila je kako je prošla prva sljemenska skijaška subota. Nova skijaška Sljemenska bajka i službeno je započela, na radost svih, a pogotovo onih najmlađih. Pravo opsadno stanje vladalo je na žičari, jer su se građani, čini se, ozbiljno zaželjeli novih snježnih avantura. Prvi dan idem danas, danas je otvoreno, prvi dan idemo. Pa idemo vidjeti kak je. Inače idete svake godine? Pa evo, od kad su žičaru otvorili idemo, pa koliko, svake pol godine negdje malo odemo, i po ljeti i ovako. Pa sad ima snijega i treba ga iskoristiti. Prvi dan otvorila se staza, kako vam se čini? Staza je dobra, malo je tvrda, jel da? Malo je tvrđi snijega, ali ok, sve je super. Ne, malo je gore magla, ne vidi se Zagorje, ali evo. Staza je ispunila očekivanja i početnika, ali i iskusnih skijaša. Na činovničkoj livadi je za početnike, mislim, sasvim dobro. Vidljivost je dobra, uvjeti su dobri, ima puno snijega i to je to. Pa zadovoljno sam kad mi je to tu u gradu. Pa učim se još sada početi. Učim se pa onda mi to dobro dođe da malo učim, napredujem u tehnici. Pa relativno dobro, doduše mogli se još zeleni otvoriti ovo okolo, ali ajde, prolazno. Odlično, odlično. Treba malo kondicije imati za njih dvije, ali dobro je. Dugo pješačenje i prometne gužve zamijenila je 20-minutna vožnja žičarom, kojom su, čini se, građani na kraju ipak zadovoljni. Za sad je okej, lijepa. Kako vam se sviđa žičara i treba li Zagrebu ovakav jedan objekt? Da. Žičara je fenomenalna. Evo, ja sam se prvi put sad vozio. Jako je lijepa. Puno je koštala, ali evo, služi svoj svrsi. Hoće li se isplatiti? Služi svoj svrsi. Da li će se isplatiti, to ćemo vidjeti. To će godine moraju pokazati da li će se isplatiti. Ja mislim da je sad ovo jako ekonomično, jer smo skratili dolazak na vrh Sljemena. Odlično, ma odlično, odlično, ma fenomenalno, baš je fenomenalno. Zasnježeno je, ljudi ima, organizacija dobra je, sve super. Sad smo prvi put bili u žičari i lijepa je onak velika, možda malo predimenzionirana, ali lijepa je. Treba li evo Zagrebu, je li mu zapravo bila preko potrebna ova žičara? Sad je put puno brži. Puno brže, ljepše, komotnije, ma fenomenalno. Kako vam se sviđa žičara, treba li Zagrebu ovakav jedan objekt? Pa po nama treba. Brže doći gore nego se autom stalno voziti. Tu sparkiramo i za 20 minuta lijep pogled i gore. Da će biti sanjkanja, skijanja? Sanjkanja. Spremni smo. Ako ste i vi spremni za snježne radosti, na Sljeme, žičarom, možete svakog radnog dana od 8 do 17 sati, a vikendom i praznicima od 8 do 18 sati. Dobar provod je zagarantiran.
Karlovačka je policija iz prometa isključila 53-godišnjaka koji je napuhao čak 2,38 promila. Do prestanka djelovanja opojnog sredstva smješten je u posebnu prostoriju policije, kažu u PU Karlovačkoj. U županijskom bloku donosimo pregled i ostalih vijesti. Policijska uprava Zagrebačka izvijestila je o kvaru naftovoda koji se dogodio na području Ivanićgrada. Na Etanskoj cesti došlo je do kvara naftovoda i istjecanja plina koji je ispunio balon za sport u sklopu sportsko-rekreacijskog centra. Od ponoći do 2 sata i 55 minuta bila je zatvorena Etanska cesta te su evakuirani zaposlenici i gosti hotela koji se nalazi uz navedeni balon. Muškarcima koji su darovali krv više od 35 puta i ženama koje su darivale krv više od 25 puta, a imaju prebivalište ili boravište u općini Marija Gorica, općina financira parkiranje na području javnog parkinga grada Zaprešića. Radi se o prepaid bonu u iznosu od 30 eura godišnje za jedno vozilo. Kako bi ostvarili pravo na financiranje, građani moraju komunalnom Zaprešić dostaviti zahtjev s preslikom uvjerenja o prebivalištu ili boravištu ne starije od 8 dana. Presliku važeće osobne iskaznice, dokaz o broju darivanja krvi te dokaz o vlasništvu ili leasingu vozila. Iduća akcija dobrovoljnog darivanja krvi na području Zaprešića održat će se 7. veljače od 12 do 18 sati u prostorijama DVD-a Zaprešić. U Sisku je započela obnova na 3 najteže oštećene crkve u potresu. Katedrale Uzvišenja Svetog Križa u Sisku, Svete Marije Magdalene u Selima i Svetog Nikole i Vida u Žažini. Osim za navedene crkve, potpisani su i ugovori s izvođačima radova za obnovu još 6 crkvi stradalih u potresu, koje se financiraju sredstvima iz Fonda solidarnosti Europske unije putem Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske. Grad Kutina i ove godine dijeli stipendije. U tu je svrhu osigurano 40.000 eura, a temeljem javnog natječaja stipendije će ove akademske godine primati 40 studenata. Unatrag 2 godine broj prijava za stipendije značajno je porastao. Tako su se ove godine za stipendije prijavila 64 studenta, od kojih neki nisu imali uvjete, a dio njih se opredijelio za državne stipendije ili stipendije sa županijske razine. Studentska stipendija iznosi 100 eura ili 750 kuna. Većina stipendista studira na Zagrebačkom sveučilištu i to većinom medicinu ili FER, ali i neka druga deficitarna zanimanja. U idućim minutama vodimo vas u Kulturni centar Travno, u kojem je između ostalog u tijeku izložba zanimljivog naziva Lovci i sakupljači. Može se razgledati do kraja siječnja, nakon čega se seli u virtualni svijet, na web stranicu Centra za tradicijsku kulturnu baštinu. Govori o zanimljivom hobiju, a tko to i što skuplja, upravo ćete doznati. Dobar dan, ja sam Dario Puljić, imam 26 godina, dolazim iz malog gradića iz središnje Bosne Kreševa, a ovo je dio moje kolekcije. Inače, ja sam stomatolog, ovo nije moja profesija, ali evo kao hobi bavim se skupljanjem narodnih nošnji. Dario je jedan od 4 mlada kolekcionara čiji su dijelovi vrijednih zbirki izloženi u kucu Travno, na izložbi koja priča zanimljivu priču o ljubavi prema tradicijskom ruhu u ova moderna vremena. Svi ovi, znači, kolekcionari čije radove možete vidjeti na izložbi su, oni se protežu od 25 do 45 godina. I zapravo smo onda ustanovili tu paradigmu koja naravno ima svoje iznimke kao i svako pravilo, ali da zapravo bavljenje narodnim nošnjima više nikako nije samo ženski posao, kako se to inače smatralo i kako je to u nekim drugim povijesnim razdobljima možda i bilo. Nekolicina kolekcionara se bavi izradom narodnih nošnji, ali ne i Dario Puljić, čije je intenzivnije prikupljanje počelo kada je u nasljedstvo od bake dobio dio nošnje koju je nosila njena majka. A u želji da svoje dosad prikupljeno znanje o tradicijskom odjevanju u svom kraju sačuva i za buduće naraštaje, lani je objavio i knjigu. I na koncu ove knjige nalazi se krojevi. Uz pomoć svog prijatelja sam uspio napraviti krojeve pojedinih dijelova nošnje tako da ona može živjeti još mnogo duže u budućnosti, a na način da bilo ko se bavi
folklorom, narodnim nošnjama, može iz ovog zapravo napraviti vjernu repliku kako je to nekada izgledalo. Svi ovi kolekcionari i entuzijasti osjećaju veliku odgovornost, jer ovakve predmete je teško naći, nekih više i nema, a neki su možda jedini preživjeli i nalaze se baš u njihovoj zbirci. No njihov hobi nije nimalo jednostavan ni kad je riječ o čuvanju i održavanju narodnih nošnji. Jer vi te nošnje ne možete zauvijek niti držati zatvorene u ormaru. One da bi ostale u takvom stanju kakvo jesu, vi ih morate provjetravati jednom godišnje minimalno. Morate održavati protiv nametnika, protiv muljaca koji jedu. Morate, a na primjer ako se vidi da je neki vez ili nešto slično oštećeno, oni to nadomjeste. To sve oduzima i vremena i prostora. I zapravo svi će vam oni reći da su izrazito zahvalni svojoj okolini i svojoj obitelji koji ih zapravo u tome podržavaju. Prilika je ovom mladim kolekcionarima da pokažu najbolje iz svojih zbirki, ali i poticaj da nastave s radom na terenu, pa tako možda potaknu druge da osvijeste zanimanje za narodnu nošnju ili za prepoznavanje nacionalnog identiteta kroz nošnje. Danas nam je bilo pretežno oblačno, slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. Maksimalna temperatura zraka oko 3, a na vrhovima okolnog gorja oko minus 4 Celzijeva stupnja. Što nas čeka sutra, slijedi u nastavku. U Zagrebu prije podne oblačno, poslije podne sunčana razdoblja, vjetar slab, u okolnom gorju umjeren sjeverni i sjeveroistočni, a popodne jugozapadni. Temperatura zraka ujutro oko 0 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna između 3 i 5 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu i u unutrašnjosti Istre i Dalmacije pretežno sunčano. U ostalim krajevima pretežno oblačno sa slabim snijegom i to uglavnom u gorju, a u noći i ujutro i na istoku. Popodne sa sjevera razvedravanje, vjetar slab do umjeren sjeverni, na istoku sjeverozapadni, a na moru umjerena do jaka bura popodne u slabljenju. Najniža temperatura zraka od minus 4 do 1, na Jadranu uglavnom između 1 i 6 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna u gorju oko 0 Celzijevih stupnjeva, drugdje u unutrašnjosti od 2 do 5, a na obali i otocima između 8 i 12 Celzijevih stupnjeva. Uz smanjenje na oblake i unutrašnjosti zemlje, biometeorološke prilike će se prema kraju dana postepeno popravljati. Dobrom raspoloženju doprinijeće uvjeti pogodni za boravak na otvorenom. Na područjima uz Jadran očekuju se slično kao i prethodnog dana razmjerno povoljne biometeorološke prilike. Poštovani gledatelji, toliko u vijestima. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja.